Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večerašnji gost Bujice, general bojnik Hrvatske vojske u mirovini, Ljubo Česić Rojs. Gospodine Česić, dobra vam večer. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Dobro me pozvali, evo, ja se odazvao. Ponekad emisije sa gospodinom Česićem znaju biti ležerne, međutim, današnja tema je vrlo ozbiljna. Ono što sam i obećao našim gledateljima, naročito u Herceg Bosni, ali i drugdje, to je da ćemo u Bujici razgovarati o Hrvatskom vijeću obrane i o tome kako su bivši, dakle, Matićevi ljudi u Ministarstvu branitelja, koje još uvijek, eto, nema ministra, opstruirali njihova prava. Veliku buku, i ne samo u Bujici, nego i u drugim na drugim televizijama, izazvala je audio snimka sa kolegija Ministarstva branitelja održanog 22. listopada 2014. godine, koja je zapravo dokaz da je bivša SDP-ova vlada činila sve ne bi li spriječila Hrvate iz Herceg Bosne, pripadnike HVO-a, da ostvare svoja prava. Mi ćemo zbog velikog interesa javnosti kao uvod u ovu emisiju ponoviti upravo taj dio razgovora sa njihovog kolegija iz kojeg se vidi koliko Bojan Glavašević, Matić Fred i ekipa, pukovnik Grujić i drugi, uopće ne drže do hrvatskih boraca iz Herceg Bosne. Koliko je nije bilo smiješno. Ok, hvala, Vesna, četvorka. Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o braniteljima je praktički gotov. Ovo što se tiče RVI i HVO prve skupine smo dogovorili, odnosno izmjena članka 109. To predlažem da ide na web. Da, to znam. Da, sad ćemo to još vidjeti. Dakle, znaš, što bi rekao pokojni Njaro, ja sam malo krvav ispod kože. Sad ćemo to malo sačekati. Noćas mi je pala na pamet ideja, dakle, da se ja to uradim. Od ovih svih za koje se predite kako zalaže, dakle, ni jedan, baš ni jedan, neće nikad glasati ni za SDP, ni za bilo koga, nego će glasati za onoga koga je u stvari uvijek sjeo u životu. Dakle, možemo li staviti ono što sam govorio na onom sastanku? Naprimjer, do normalizacije, do ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Dakle, oni neće ući 20 godina u Europsku uniju, dotle ćemo biti, evo, naglašavam, i ja mrtav, a vjerojatno i većina njih. Da stavimo tako, dakle, pa što bi... Da, moramo pronaći neki način, sad pogotovo neću stavljati svoja jaja u procjep radi njih, neću. Moram, želim im pomoći, hoću, a mora biti zaštićeno, Fred će otići u Remetinec kad ukrade nešto. Neće otići zbog 100% invalida, ali mi dole jebu mater iz Busovaće i odakle, neće. Moramo staviti koću da budem i ja i ministarstvo zaštićeno. Ako prihvaćaju to, prihvaćaju, ako ne prihvaćaju, čao. Neka im dođe, dakle to će ostati sve u zapisnicima. Kada dođe njihov ministar, neka im to sve pruži i tako. Ja im želim, ali moram biti zaštićen. Dakle, ili do stjecanja objektivnih mogućnosti da se ovo pitanje razriješi među državima, ili dok postane uljuđena zemlja, a valjda ulaskom, mislim, mi nismo baš primjer da smo ulaskom u EU postali uljuđena zemlja, ali recimo do ulaska Republike Bosne i Hercegovine, pa i onda stavite i prihvaćam i to, pa ćemo onda vidjeti kako ćemo, šta ćemo. Što bi rekli na drabisti, Busovača, zdravo, zdravo, evo, neka. Da, na sastanku ste rekli kada se steknu objektivni uvjeti za potpisivanje sporazuma i prijelaz prema Bosni. Da, ali oni možda se boje da to je bilo sutra. Dakle, da. Kad uđu u Europsku uniju i steknu se, recimo tako, znači u Europsku uniju neće ući nikada, prije će se raspasti Europska unija i posta stekne uvjete da uđe u Europsku uniju. Da, kumulativno. I kad uđu u Europsku uniju i kad se steknu, a dotle su kod nas na isplati. Pa jel, to je tata ne bi
Sada je to kumulativno. Pa ne bi im tata dao, otprilike tako. Da. Dakle, dok uđu EU, to je već 20 godina, dok se steknu uvjeti, još 20. I time, dakle, da uđu u obzir oni, 100% prve skupine, one udovice koje ostaju iza njih, i niko više. Drago. Niko to više. Već sad smo se ogradili, samo oni koji su na ispadu. E, dajte ovo, da ne ispade karikaturno, nego da lijepo bude formulirano. Dakle, nakon ulaska u euroatlantske integracije i stjecanja, dakle, kumulativno, i jednog i drugog, to znači nikad. Pa mislim. Može li tako? Evo, ja mislim da je to, mm-hmm. da je to fair rješenje. Gospodine Rojs, zvao sam vas u emisiju iz razloga jer ste zapravo cijelo vrijeme kada ste bili na vlasti, a i kada niste bili na vlasti, borili ste se za to da ljudi iz Hrvatskog vijeća obrane ostvare svoja prava. Ovdje se zapravo vidi na ovoj snimci da Fred Matić to nije htio i on uopće ne skriva, on želi da ti ljudi nikad ne ostvari svoja prava. Dakle, kad uđe Europska unija, kad uđe Bosna i Hercegovina u Europsku uniju, znači možda za 20 godina, a i nakon toga on njima ne bi dao da ostvari svoja prava, on doslovce čeka da ti ljudi umru. Kako to komentirate? Žalosno. Evo, moram priznati, evo, slušao sam to više puta, izjave Freda Matića i Bojana Glavaševića, ja to ne mogu vjerovati da u Hrvatskoj ima takvih veleizdajnika da mogu takve neke izjave davati kao što su oni dali. To može samo dati bolesna osoba koja je bolesna, ali u glavu. Osoba koja ne razumije kako je teško bilo stvarati Hrvatsku, osoba koja ne razumije da hrvatski narod je jedan jedinstveni nedjeljiv, da se Hrvatska branila i na prostorima Herceg-Bosne i u Vukovaru i na Dinari, znači jednako i na Velebitu i sve ostalo. Tko je to Bojan Glavašević i Fred Matić da oni odlučuju o sudbinama oni koji su stradali, znači oni koji su ostali bez dijelova tijela, oni koji su djeca ostala bez jednog ili oba roditelja i tko je njima to dozvolio? Sve, za mene je sve kriva politika. Zašto to govorim? Zato što hrvatski narod 1989. 90. kada je organizirao se tada, predsjednik Tuđman imao viziju. Nažalost, mi nemamo više to. Naša generacija neće upamtiti da imamo jednog takvog vizionara, čovjeka povjesničara koji zna šta hoće, čovjeka koji je 10 koraka ispred svih i čovjeka koji je imao za cilj stvoriti slobodnu i nezavisnu hrvatsku državu i koji je rekao da više nikada Hrvatska neće biti ni pod Peštom, ni pod Bečom, ni pod Beogradom, znači ni pod Brislom, nego će biti slobodna, samostalna, suverena, nezavisna. I točno je da predsjednik Tuđman, vođen znači svojim vizijama, okupio je domovinsku iseljenu Hrvatsku i ostvario je stoljetni san sveukupno hrvatskog naroda, zato 9 stoljeća nismo imali hrvatske države, upravo zbog ovakvih stvari što uvijek bila podjela i sve ostalo. Ali ja mislim da se ovdje radi o osobama koje negdje u podsvijesti oni nisu ni željeli ovakvu Hrvatsku kakva je stvorena. Oni su željeli neku Hrvatsku da bude konfederalna sa glavnim gradom Beogradom. I oni očito pate, plaču za tim Beogradom, glavnim gradom, pate i plaču za bratstvom i jedinstvom, ne mogu se pomiriti s time što je stvorena slobodna nezavisna hrvatska država. I tko je kriv? Krivi su hrvatski branitelji. Najlakše je sada pljuvati po najmalobrojnijem narodu, to jest po Hrvatima iz Bosne i Hercegovine. Da je tome tako, znači predsjednik Tuđman obratio se hrvatskoj naciji, oba doma sabora, zastupničkom domu i županijskom domu sabora 15. siječnja 1996. godine. I u toj svojoj poslanici objasnio je svima naciji, znači i međunarodnoj i svjetskoj javnosti, da je hrvatski narod u Domovinskom ratu imao na prostorima gdje sam i ja bio, gdje je zapovjednik hrvatskih snaga bio general Ante Gotovina, hrvatske snage su brojale 23.900 vojnika, to jest na Dinari. Na Dinari su bile najelitnije postrojbe hrvatske vojske, što je Hrvatska imala 7. gardijska brigada iz Varaždina, to je Međimurci i Zagorci, 4. gardijska brigada
iz Dalmatinska Zagora, tu je bio dio i Hercegovine, Dalmacije i svega ostaloga. Prva gardijska brigada, Tigrovi, koja je miješana, Tigrovi su kroz Tigrove prošlo preko 11.500-12.000 vojnika. Tigrovi su nastali, znači sve gardijske brigade su nastale iz Rakite. Rakite je bio rasadnik svih gardijskih brigada. Zatim, prvi hrvatski gardijski zdrug, 81. gardijska bojna, to su sve postrojbe hrvatske vojske. 81. gardijska bojna, to je bila Virovitičani, Podravci, koji nisu znali hodati po kamenju, koji su iščašili bi gležanj. Kad bi mi došli u obilazak i sve ostalo, onda ti ljudi nisu znali po kamenju, oni su naučili po ravnici hodati i sve ostalo. I hrvatski narod od Posavine preko središnje Bosne do Hercegovine, 4 gardijske brigade i ostale pričuvne brigade, od te 23.900 vojnika, malo prije sam rekao koliko je bilo, pola-pola, jednih i drugih. I od kuda pravo sada gospodinu Fredu Matiću koji kaže da nikada ti ljudi neće ostvariti prava koja im pripadaju po zakonu o pravima hrvatskih branitelja, a zakon koji je vrijedio tada u to vrijeme, to je bio zakon u Republici Hrvatskoj koji je donesen, znači broj Narodne novine, broj 108/96. Zakon o pravima hrvatskih branitelja, kad je bila uprava za skrb je trajala dok je bio živ ratni ministar obrane Gojko Šušak i lijeva i desna ruka predsjednika svih Hrvata i vrhovnog zapovjednika doktora Franje Tuđmana. Nažalost, kada je ministar Šušak teško obolio, vidjelo se da neće moći to, tko će njega naslijediti, onda je predsjednik Tuđman donio odluku da se ustroji novo ministarstvo, ministarstvo hrvatskih branitelja. Znači, to je začetak i temelj svega je bila uprava za skrb na čelu koje je bio brigadir Ante Vučić, današnji vojvoda, alkarski vojvoda. Znači, ljudi koji su stvarali upravu za skrb, ljudi koji su stvarali Hrvatsku oružanu silu, ljudi koji su stvarali ministarstvo obrane, mi nismo imali države, mi nismo imali ministarstvo obrane, mi gardijske brigade, personalne dokumente i sve ostalo, rješavali smo neke, recimo primjera, 9. gardijska brigada koju je zapovjedao general Norac, te konačni papiri su gotovi bili 1999. godine, a svima je dobro poznato da smo, naša zadnja akcija je bila Južni potez, kada smo došli na blizu Banja Luke, 23 km do Banja Luke, iznad sela Sitnice, to je između Mrković grada i Ključa. Zadnji naš ranjeni vojnik, pripadnik hrvatskih snaga, to je bio pripadnik hrvatskog gardijskog zdruga, Marijan Bišćan, ovog puta ga pozdravljamo, bez oba dvije noge, 100% invalid prve skupine, čovjek koji je ostao zadnji naš ranjenik, zadnja naša operacija, Južni potez. Dan prije njega teško bio je ranjen Miodrag Demo. Bili smo nedavno, znači prije 2 godine, na otkrivanju spomenika Pumama 7. gardijskog brigadu u Varaždinu i kada je otkrivala dvije kćerke od pokojnog hrvatskog branitelja, on je porijeklom Zagrepčani, rođen u Zagrebu, one obitelj žive tu, a valjda su navodno porijeklom od Varaždina, on je poginuo ispred Mrković grada. Otkuda pravo Fredu Matiću da on priča, čovjek koji je bio samo 15 dana, ja mu tu skidam kapu što je bio u logoru, prošao je torturu, sve ostalo. Ali očito je taj čovjek bolestan i bolesniji su oni koji su ga postavili da on bude ministar hrvatskih branitelja u situaciji kada se liječio PTSP-a, kada ima 80% invalidnosti, sve blagodati je uživao kao invalid i sve ostalo. Po meni je on zalutao i nije toliko kriv možda on, nego oni koji su ga postavili, a postavili su ga iz razloga da svade hrvatske branitelje. Sad se vidi zašto su ga postavili. Ja mislim da on nije ni svjestan uopće što govori u ovim situacijama. Zašto? To ću vam objasniti vrlo dobro. Ja sam se razočarao poslije, moji prijatelji, svi hrvatski branitelji koji su u šatoru, 100% invalidi, posjećivao sam svaki dan. Nisam povirio u šator poslije crkve, u crkvi Svetog Marka kako je bilo onda, jer sam se razočarao poslije onog sastanka kad je predsjednik vlade Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović, pozvao tada mog prijatelja Đuru Glogoškog, mog prijatelja Klema i sve na sastanak. I ja sam tada poslije tog sastanka nazvao Đuru i rekao: Đuru, kako vas nije sram da vam Fred Matić, ministar hrvatskih branitelja, drži lekcije da nikada ti pripadnici Hrvatskog vijeća obrane nisu prišli granice. Umjesto da mu je odgovorio u tom momentu da su ti ljudi prišli granice, mi danas Hrvatsku imali ono što je Šešelj i Milošević zahtijevali, Virovitica, Karlovac, Karlobag, I tako. Znači, izgubili bi Zadar, izgubili bi Šibenik, izgubili bi Split, cijeli dio. Dobro. Znači, do Dubrovnika. Oprostite, samo moram jedno. Zato što se Hrvatska branila u Zaleđini, znači Hrvatska se branila u Livnu,
na Kupresu, Hrvatska se branila u Stocu i sve ostalo. Da smo branili Hrvatsku tu u Zagrebu, bila bi Hrvatska, koliko vidimo, golim okom sa Sljemena. I meni je žao da takvi ljudi su imali prilike da se poigravaju sa sudbinama hrvatskih branitelja i najtežih stradalnika, a da naši sugovornici koji su išli na pregovore, ja sam ih nudio. Dobro, papire. Oni su u mnogim javnim istupima uvijek govore o pravima. Ma ne, oprostite. Da. Jedno je govoriti o pravima, drugo je kad imate izravno 2 sata emisiju i niste znali obraniti zašto ste došli tu reći, jer nisu bili dolje. Pa ne znaju kako je bilo teško braniti Hrvatsku, poštovani gospodine voditelj Velimir Bujanac. Pa da li vi znate da je vaših zemljaka, ajmo reći ono po starinski, Varaždinaca i Međimuraca, pripadnika 7. gardijske brigade, poginuli samo na Dinari, na masivu Dinara, Mali Veliki Bat, Divjakuša, Crni Bunari, sve ostalo do ulaska u Knin, 31 je poginuo, a jedan je nestao, 32. Njihovi roditelji, njihova djeca, njihove majke, njihove supruge, ne znaju možda na karti vidjeti gdje je to Dinara, taj masiv, kako je tu bilo cijelu zimu 94. do ljeta 95. pa do zadnje naše akcije, znači 5. kolovoza kada smo ušli u Knin, odnosno do Južnog poteza kada smo došli na domak Banja Luke. I ne smijemo dozvoliti, svi mi hrvatski branitelji smo odgovorni, krivi, da pustimo takvim, ja bih rekao, kradicama. Ja sam čitao, hrvatski branitelj iz Vukovara, Mađar mi je pričao, u novinama sam čitao po portalima da Fred Matić je bio samo 15 dana u Vukovaru, nijednog tenka on nije srušio, samo krao frižidere, televizore, 3 puta je bježao, vojna policija ga privodila i sve ostalo. I neću više o Fredu Matiću, ja sam o njemu davno rekao on i on prošlost. Nije tema. Ali ajmo ipak vidjeti, imamo jednu opet ekskluzivu. Sad ćemo vidjeti naš prvi telap. Evo, molim režiju da pusti. Kako su se oni častili na račun Ministarstva branitelja. Ovdje vidimo račun iz Bleda od 31. kolova za 2015. godine. Na večeri su zajedno bili Bojan Glavašević, Fred Matić, njegov sin i nečakinja. Vidimo, popili su i pojeli za jedno 230 eura. Dragi gledatelji, to je dakle 1700 kuna negdje. Vidimo ovdje drugi dokument iz ministarstva. Za troškove službenog puta 3 dana u Bledu. U gotovini je gospodin Glavašević uzeo 1000 eura, evo 7600 kuna. Inače, tamo u onom prvom dijelu je jako zanimljiv podatak gdje smo vidjeli samo jednu butelju na račun hrvatskih poreznih obveznika. Ovdje to vidimo, platili su gotovo 600 kuna. Dakle, evo vidimo. Ovo je račun u eurima jer je na Bledu u Sloveniji, ali eto, oni piju za 600 kuna na račun reprezentacije, na račun hrvatskih poreznih obveznika. Čak su donijeli odluku, a dobili smo i te dokumente, kada su si kupili sad nove iPhone, evo da zna naša javnost, oni su ih nakon 7 mjeseci korištenja otpisali kao više nisu dobri jer su stari 7 mjeseci, da bi ih ministri mogli i pomoćnici uzeti doma iz ministarstava. Mislim, to su možda sitnice za nekog, ali za nekog su ozbiljne stvari. Ljudi, evo vidimo neki iz HVO-a, možda nemaju i šta jesti i ovo nije nikakva demagogija, a oni se na račun njih goste sa po, eto vidimo, 70 eura buteljama i tako dalje. Ma vidite, ja nisam čovjek koji se bavi ovako sada da li je potrošio, popio butelju od 600 kuna. Da, ali znam, može dozvolite. Na svoj račun. Ovdje se radi što se oni poigravaju sa sudbinama obitelji, poginulih, nestalih, sa sudbinama 100% invalida i sve ostalo. Ja ću vam pročitati ovdje 2 rješenja koja su po meni, ja ne znam šta radi državni vrh. Trebalo bi uhapsiti gospođu Milenu Horvat, to je sestrična od ovoga topnika koji je iz Baranje tu kao po Osijeku saborski zastupnik Mileta Horvat, koji je sa Pupovcem saborski zastupnik u Saboru, ja sam to više puta govorio. Milena Horvat je ukidala rješenja pripadnicima hrvatskih snaga, jer kažu tamo rješenje oglašava se ništavnim rješenje Ministarstva obrane Republike Hrvatske, Uprave za obranu i onda kaže tu referade za skrb HV. Skrb je bila uprava za skrb upravo malo prije o čemu sam govorio. To su radili ljudi koji su bili osposobljeni za to na čelu sa brigadirom Antom Vučićom. Vodili su to
I točno je, ukidaju rješenja, znači od 26. svibnja 1997. godine, to vam je 100% invalidu druge grupe, tako piše ovdje, priznat je ratnim vojnim invalidom. Radi se, znači, u ovom rješenju koje je ukinuto o gospodinu Franji Marjanoviću iz Sesveta, Vuger, selo Grahovečka 12, po službenoj dužnosti donosi rješenje, a kao dokaz navedenih ranjavanja priložena je prijava stradavanja specijalne postrojbe Ministarstva obrane Republike Hrvatske, da načitam sada klasu i urudžbeni broj, oprostite, malo prehlađen, od 25. veljače 1997. godine, potpisana od zapovjednika Ljube Ćesja, general bojnika, i ovjerena pečatom Ministarstva obrane Republike Hrvatske. U postupku revizije Ministarstva obrane dalo je suglasnost od 26. svibnja 1997. godine. U čemu je problem? Ovdje ne radi se samo o zločinu prema tim ljudima Ministarstva obrane Republike Hrvatske, nego se radi Ministarstva hrvatskih branitelja, Ministarstva socijalne skrbi, znači mirovinsko i zdravstveno. Ma tko to ima pravo ukinuti rješenje koje je pravomoćno, koje su dobili 100% invalidi koji su sada u kolicima? Ja ih pozdravljam ovom prilikom, sve naše branitelje u šatoru. Pozdravljam, to su moje braća, to su moji prijatelji. Ali nemojte dozvoliti da vas vuku za nos ovake nezvalice kao što je Fred Matić, Fredić i ne znam nija, Glavašević, i bojim se ko će znat kakvi ako ne izaberemo pravog ministra hrvatskih branitelja. Pitanje je što će biti i sutra. Zašto? Nije ovo rješenje slučajno. Znači, potpisala ga Milena Horvat, diplomirani pravnik, načelnica sektora za upravno pravne poslove. Zašto o ovom rješenju govorim? Ovo je rješenje iz 2. rujna 2013. godine. Isto ovakvo rješenje, samo se ne spominje moje ime, isti urudžbeni broj. Znači, nije ovo politika samo danas. Od 10. siječnja 2006. godine radi se o Stipo Lujić, referada za skrb, sve isto, potpuno identično, samo kaže tamo, ukida se rješenje, urudžbeni broj, klasa, od tog datuma, 28. srpnja 2005. nedvojbeno je da je i bla, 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 ali ga potpisao Tomo Bogović, pomoćnik ministrice, tadašnje ministrice Jadranke Kosor, tadašnjeg predsjednika vlade Republike Hrvatske, Ive Sanadara. Znači, ovo je krenulo od 2004. godine, ali su pomalo išli ukidati ta rješenja, ukidati braniteljima prava, pa tako imam ovdje kod sebe, znači, rješenje koje je ukinuto supruzi poginulo hrvatskog branitelja, koje sam isto ja potpisao, potpisao sam ja sve, ne jednu potvrdu, nego 10.050 takvih. Radi se, poginuli Dinko Slavka Zovak iz Ljubuškog, rođen 10.6.54. On je primljen u oružane snage Republike Hrvatske temeljem potvrde koju sam potpisao, i general Marinko Krešić, koji je bio načelnik personalne uprave, odnosno pomoćnik ministra za personalne poslove, a poginuo je, znači, odnosno ovaj je umro od ranjavanja, 13.10.1993. godine, i njegova supruga nema pravo na mirovinu jer su sinovi Zovak Luka i Zovak Alen. Oni su, jedan je rođen 7.8.85. drugi je 26.4.1991. Navršili su 18 godina. Znači, supruga poginulog hrvatskog branitelja nema nikakvih prava. I kada gospodin Fred Matić kaže da je tu postao onako s posmijehom, ja ne mogu vjerovati da to može, to Pupovac ne bi izgovorio. Evo, ne bi izgovorio Sloboda Milošević te riječi koje on izgovara temeljem džentlmenskog sporazuma. Evo, ja ću prvi put pokazati hrvatskoj javnosti. Nikakav džentlmenski sporazum. To je bila zapovjed ratnog ministra obrane Gojka Šuška, koga volio, koga ne volio. Zapovjed njegova, a on ništa nije napravio da nije znao vrhovni zapovjednik i predsjednik svih Hrvata, dr. Franjo Tuđman. Zapovjed iz 25.11.1996. godine. Ja ovo nisam htio pokazati ni Fredu nikom, nego na sudu, da ti ljudi, znači, ja idem svjedočiti, general Krešić, i ti ljudi ostvare prava. Na tom sastanku bio je najviši politički vrh oružanih snaga Republike Hrvatske, ratni ministar obrane Gojko Šušak, njegov zamjenik general Krešimir Ćosić, profesor dr. Miroslav Tuđman, ravnatelj HIS-a,
General pukovnik Pavao Miljavac, načelnik glavnog stožera oružanih snaga. General pukovnik Ante Gotovina, glavni inspektor. General bojnik Vladimir Zagorac, pomoćnik ministra. Stožerni brigadir Markica Rebić, pomoćnik ministra. Stožerni brigadir Marinko Krešić, načelnik personalne uprave. General bojnik Ivan Kapular, zapovjednik 5. gardijske brigade. General bojnik Jozo Miličević, koji je nedavno umirovljen. Oprostite, moram ovo pročitati. Resta. Ovo je vrlo važno. Jozo Miličević, zapovjednik 1. gardijske brigade. General bojnik Milenko Filipović, zapovjednik 1. hrvatskog gardijskog zdruga. General bojnik Ivan Tolj, načelnik političke uprave. I na kraju šećer, na kraju general bojnik Ljubo Ćesić-Rojs, koji je bio zadužen za rješavanje upravo pripadnika hrvatskih snaga, pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, skrb, briga o invalidima i o stradalnicima Domovinskog rata. Na čelu te skupine, znači ostali su imali svoje zaduženje, ja sam bio general bojnik Ljubo Ćesić-Rojs, stožerni brigadir tada je bio, sad je general Miljenko Galić i brigadir Ante Vučić. Gospodo, ovo je zapovjed, vidite ovu zapovjed. E ja to nikome nisam dao ni pokazao. Temeljem ove zapovjedi i nema Boga i toga Freda Matića, Zorana Milanovića, Ive Sanadera, Jadranke Kosor, ne znam nija, svi su se izmijenjali i Tome Bogovića i svi koji su poništavali ta rješenja na sudu kad doneste ovo, temeljem ovoga mi smo riješili mirovine. I eto nisam htio nikome od tež gadije, ja se ispričao onima časnim i poštenim, pokazati ovo. Zašto će im pokazati? Jer oni ne znaju kako je bilo teško stvarati Republiku. Znači, to je dokument... To je dokument temeljem čega? Temeljem ovoga dokumenta. Nek se meni javu, pozovu me na sud. Znači, ja ću svjedočiti i da vidimo koji će to sud ukinuti prava tim hrvatskim braniteljima. Dozvolite, molim Moramo vas. Moramo na reklame. Prije reklama. Recite. Zaključak. Ja sam imao s njime okršaj. Bivši ministar u 2003. godini, Ivica Pančić, koji je odličan zaključak napisao 8. siječnja 2003. godine, poslao ga u vladu Republike Hrvatske na ruke potpredsjednika Gorana Granića i kaže u zaključku: pitanje mirovina i mirovinski i invalidski prava pripadnika Hrvatskog vijeća obrane riješit će se sklapanjem bilateralnog sporazuma, to ostalo, pripadnici HVO-a. Međutim, u vrijeme stradavanja bili su pripadnici HVO-a, stradali su na teritoriju Bosne i Hercegovine, ali su bili pripadnici hrvatskih snaga i imali su potvrde o stradavanju, dobili su sve po zakonu o pravima hrvatskih branitelja, Narodne novine broj 108/96 i 23/01. Ovaj zakon prestao je važiti 7 dana, znači 7. studenog poslije toga 2001. godine. Poslije 2001. godine promijenio se zakon. Trebalo je uskladiti sve prema zakonu i što se dešava. Kad su počeli tada, nisu ukinuli ni jedno rješenje. 2003. godine otišlo u vladu, došlo je do promjene vlade. Za predsjednika vlade došao je gospodin Ivo Sanader, za ministricu branitelja među neke generacijske solidarnosti, to je za mene ministarstvo hrvatskih branitelja, došla je Jadranka Kosor. Oni su tada, znači, počeli ukidati ovo rješenje koje je ukidao Tomo Bogović, a nisu imali pravo na to. Jer ovdje kaže, treba uskladiti sva prava koju su ostvarili pripadnici hrvatskih snaga, odnosno Hrvatskog vijeća obrane, u roku 3 godine. I točno je. Znači, 8. siječnja 2001. i do ovoga 2006. to je 3 godine. I od 2006. teče Golgota, samo što su prije malo skrivali, pomalo, pa nekima isplaćivali i sve ostalo, kao i bi tužili i sve ostalo. I ovdje kaže, potvrdu o pripadnosti i visini mirovinske osnovice potpisivao je general bojnik Marinko Krešić. Potvrde o okolnostima stradavanja potpisao general bojnik Ljubo Ćesić-Rojs. Gospodo draga, ako ima bilo kakvih nepravilnosti, pa procesuirajte Ljubu Ćesića-Rojsa i Marinka Krešića. A nemojte ove ljude poigravati sa njihovim sudbinama, sa njihovim pravima koji su ostvarili prava po zakonu o pravima hrvatskih branitelja. Okay, poštovani, moram ovo još reći. Molim vas, riješili smo, poginulih tada 4646 ukupno je bilo riješenih poginulih, riješili smo 100% invalide, znači 100% invalide prve skupine, ukupno je riješeno 248, a druge skupine 203.
Ovdje imate roditelja, korisnika roditelja 2894, udovica 1301, udovci, to su muški, 4 osobe, i djeca poginulih branitelja 2772, što znači ukupno 6971. Ja sada pozivam i prozivam sve, ako je nešto neured, prozovite Ljubu Ćesića Rojsa i generala Krešića, a mi ćemo se pozvati na ovu zapovjed koju nema toga Boga ko će ukinuti, ovu zapovjed koju je potpisao ratni ministar obrane Gojko Šušak. Neću se odreći Franje i Gojka dok sam živ. Znači, mi smo samo radili po zakonu, gospod draga. Okay. Ovi svi rade na pamet, nemaju blagoj veze koji nosa glavu rep. Idemo na reklame. Može. Odbio se srušiti. Spomen na zajedništvo u prošlosti i simbol zajedništva u budućnosti. Vukovar za Hrvatsku. Hrvatska za Vukovar. Sudjelujte u izgradnji simbola hrvatskog zajedništva. Dobrodošli, ovo je naš dom. Kuhinja In u akciji, dodatni popust 30%. Garnitura kutna Alba 7290 kuna. Regal Rade, akcija, dodatni popust 30%. Sada samo 1639 kuna. Predsoblje Vera 939, francuski ležaj Chester 200 x 160, 3249 kuna. Novootvoreni salon namještaja Naš dom u Osijeku, Svetog Leopolda Bogdana Mandića 111 V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli. Ovo je naš dom. Hrvatski tjednik u novom broju ekskluzivno otkriva izopačenost, poremećenost i sramota u Ministarstvu prosvjete. Pornografija i pedofilija predloženi za lektiru. Može li itko normalan hrvatskoj djeci preporučiti da ovakve vulgarnosti književnika Zorana Ferića uđu u školsku lektiru? Gdje su sada pravobraniteljica za djecu i inspekcija? Svakog četvrtka na svim kioscima. Hrvatski tjednik. Istina pobjeđuje. Mogu nas lomiti, ali neće slomiti, kad nam srca tugu zajedno. Eto nas natrag u studiju Bujice, gost Bujice Ljubo Ćesić Rojs, a na telefonskoj liniji u Mostaru, ako se ne varam, imamo sina generala Hrvatskog vijeća obrane, Vlade Šantića, Duju Šantića. Gospodine Šantiću, čujemo li se? Čujemo se, dobro večer. Evo ovako, jučer u Mostaru... Samo malo, oprostite što upadam. Želio bih pozdraviti gospodina generala. Generale, kako ste? Pozdravljam ja vas, vašu obitelj. Dobro sam, evo. Drago mi je da vas čujem. Pratio sam, rekao mi je Vladimir Šojić, tadašnji ministar obrane, da je jučer bio na prosjedu u Mostaru. I je, evo, dobro, jeste. Zdravlje mi je dobro, ali kako ste vi, ja sam živ, zdrav, kako ste vi, kako vaša obitelj? Dobro je, majka, dobro, kako evo, sestra? Preuzeli ste mi vođenje emisije, dobro, nema veze. Sad je najavio gospodin Rojs, jučer u Mostaru održan je skup potpore u organizaciji maloljetnih branitelja Hrvatskog vijeća obrane, skup potpore obitelji Šantić, Duji Šantiću, Ivani Šantić, vašoj majci Jagodi, a sve zbog jednog strašnog događaja koji se dogodio 8. ožujka 1995. godine, kada je u Bihaću odveden vaš otac, general Vlado Šantić, i nikada ga više niste vidjeli. Duje, recite nam što se dogodilo 8. ožujka 1995. godine. Ovako, ukratko.
Moj otac je tog 8. ožujka 95. godine odveden bez suda i sudišta po zapovjedi generala Dudakovića iz stožera HVO-a u Bihaću. Odveden je omotao sedra pod prinudom i mučen premlačivan do ranih jutarnjih sati kada ga izmučenog i teško ranjenog prevoze u sjedište vojne policije armije Bosne i Hercegovine u Bihać. Naglašavam, vojne policije armije Bosne i Hercegovine Bihać. Tamo ti ratni zločinci nastavljaju svoj krvavi pir i istoga jutra odvode u kuću jednoga od punaca, jednoga od osumnječenih i mučki ubijaju sa 4 metka. Sve ostalo je povijest, sve se zna. Gospodine Duje, dajte nam otvoreno recite, jer ovo je potpuno otvorena emisija, vi ste uživo u programu. Koga smatrate odgovornim za ubojstvo i smrt vašeg oca Vlade Šantića? Tko je ubio vašeg oca? Evo ovako, ja odgovornim smatram gospodina, neću reći gospodina Atifa Duka Dudakovića i Hamdiju Abdića Tigra. Znači, i vojnu policiju koji su bili egzekutori. Ko je nalogodavac, ja ne znam. A Atifa Dudakovića smatram odgovornim po vojnoj zna gospodin general Rojs o čemu ja govorim, odgovornosti. Znam. Recite mi isto tako, što su poduzele vlasti Bosne i Hercegovine kako bi se odgovorni za nestanak, otmicu, mučenje i u konačnici ubojstvo vašeg oca, kako bi se procesuirali? Je li itko išta poduzeo i u kojoj fazi to? Nažalost, ništa. Bile su dvije istrage, to je smiješno uopće za pričati. To je takozvane dvije istrage da bi 2013. i 2014. godine FUP, znači gospodin Dragan Lukač, dobio zeleno svjetlo da radi na slučaju moga oca. Međutim, rade grešku, slučaj je tretiran kao ratni zločin. Oni ga prekvalificiraju u civilno ubojstvo. To nema veze s vezom nikakve. I oni su čak slučaj išao u dobrome pravcu. Čak se javio jedan insajder, nađena je bačva, međutim, znate kakva je zemlja Bosne i Hercegovine, puna korupcije. Ljudi koji vladaju, jednostavno stalo se i ništa od toga. Prošlo je evo već 21 godina. Kako ste vi zapravo ta dva desetljeća živjeli? Je li vas ko pomagao? Je li vam se netko iz Zagreba javio? Je li vam hrvatska vlast u bilo kom trenutku pružala bilo kakvu potporu? Pa nije. Ja mogu reći jedino da je gospodin Čević Rojs jedini koji mi je pomogao. Zna on o čemu se radi. Znam. Nećemo ovako pričati. I ne treba ni znat nitko, ajde. A ovoga, ostali nije niko. Odgovorno tvrdim, nije u Bosni i Hercegovini, ni u Hrvatskoj. Vaša sestra Ivana i majka Jagoda žive u Zagrebu. Očekujete li možda, gospodine Šantiću, da nova vlast u Republici Hrvatskoj na neki način izvrši pritisak, pa i u sklopu ovih razgovora o ulasku Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, na njihovo pravosuđe i druge institucije, da završe taj slučaj Šantić? Pa, niko ne bi bio sretniji od mene, iz moje obitelji. A samo da vam kažem, molim vas, nikad mi nije bilo jasno zašto Hrvatska Republika nije podnijela tužbu protiv generala Dudakovića, zato što je general Dudaković bio u 9. kninskom korpusu, načelnik topništva. On je došao u Bihać 92. godine u 8. mjesecu. U stvari, poslan je od Srba u Bihać u 8. mjesecu 92. godine. Godinu i pol dana nosio je srbočetničku odoru i tukao lijepu našu. Njegov bio je načelnik topništva sa Mladićem, Tolimirom, Zdravkom, Pećanovićem i Živanovićem. Mislim da je tu
ne treba se ništa pričati. Dobro, gospodine Šantiću, kako je raspoloženje u Mostaru? Tamo imate izvjesnu potporu u tim nekim udrugama, sad se ta cijela priča ponovo otvorila. Bojite li se, jer čuo sam da ste dobivali i prijetnje, bojite li se za život zbog ovako otvorenih istupa? Ne, ne bojim se zato što ja pričam istinu, dragi Bog me čuva i istina je samo istina. Gospodine... Pričam, vjerujte mi, pričam sve što imam, imam dokaze, ovo su argumentirane stvari, zna gospodin Rojs o čemu ja pričam. Gospodine Šantiću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Mi ćemo pratiti ovo i otvorit ćemo tu priču za razliku od svih drugih medija u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa. Hvala. Pozdrav s moje strane. Gospodine Česić, ovo je jedna jako ozbiljna i strašna priča. Vidjeli smo i ministar vanjskih poslova Kovač bio je dao izjavu da podržava napore Bosne i Hercegovine da uđu u Europsku uniju. Međutim, trebaju, mislim, oni moraju riješiti ovakve slučaje. Kakav ulazak u Europsku uniju, niti bi ja dao suglasnost Bosni i Hercegovini, niti bi dao Srbiji dok se ne riješe sva ova znači zakulisana pitanja, dok se ne nađu sve žrtve na čelu sa doktorom Štreterom iz Pakraca i sve ostalo. Ja bi, dragi moji hrvatska braćo i sestre, moja hrvatska mladež i moja hrvatska djeco poginulih hrvatskih branitelja, da ste Rojsa izabrali, vjerujte mi šta bi napravio. Veljko Džakula bi bio prvi priveden jajca među Mengele dok ne nađe tijelo, a on mora znati, on zna gdje se nalaze posmrtni ostaci doktora Štretera, a tako isto za pokojnog mog kolegu i suborca i prijatelja generala Vladu Šantića. On je tu spavao kod nas u hotelu Zvonimir. Vladi Šantiću je vrhovni zapovjednik bio, kao što imeni i svima koji su branili i voljeli lijepu našu, bio je predsjednik svih Hrvata i vrhovnik doktor Franjo Tuđman. Ministar obrane mu je bio ratni ministar obrane Gojko Šušak i Vlado Šantić je dao veliki obol u stvaranju slobodne i nezavisne Hrvatske države. Kako to da Hrvatska država u to vrijeme kad smo pomogli da Bihać ne doživi sudbinu Srebrenice? Zar nema u Bihaćima časnih, poštenih ljudi? Ja sam upoznao jako puno dobrih ljudi koji završili fakultete u Zagrebu. Danas su, ne znam, neki načelnici policije, drugi su načelnici općine i sve ostalo, odnosno gradonačelnici u Bihaću, da nitko ne kaže točno gdje se nalaze posmrtni ostaci, a znaju vrlo dobro oni između sebe gdje se nalaze posmrtni ostaci, da obitelj pokojnog generala Šantića može zapaliti svijeću svome najmilijem, znači djeca ocu, supruga, suprugu i sve ostalo. Tko je kriv? Krivi su naši političari. I oni prije, vidit ćemo kako će napraviti ovi sada, i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Ma koji je to problem da Hrvati, predstavnici hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, kažu sada, razvaljujemo koaliciju, nećemo više ići u koaliciju ni sa Radončićom, ni sa Bakirom i Zedbegovićom, a ne ga vodati po Zagrebu danas da se šepure dva dana tu po Zagrebu i sve ostalo, ovamo progone najbolje naše sinove Hercegovine i svega ostalo. I dragi moj, da, on bi bio uhapšen danas, Bakir i Zedbegović, da je general Ljubo Ćes rođen na vlasti. Oprostite, nije to dobro. Ajmo. Nemojmo olako prelaziti preko ovakvih stvari. Ne ljude su olako ubijali bez presude, bez suđenja i sve ostalo. Zna se tko ih je ubio, tko ih je pogubio, izvolite, ja ne mogu govoriti o imenima i prezimenima, ali ljudi koji se bave s time, što je radio naš veliki doktor Ivica Lučić, koji se šepuri po hrvatskoj televiziji, nadri doktor koji zna sve, to je posao bio njegov, službe koju on kontrolirao, SIS, Hrvatskog vijeća obrane, HIS, koji je na čelu koje je bila u Zagrebu profesor doktor Miroslav Tuđman, a na prostorima Bosne i Hercegovine Ivica Lučić. I oni gledaju sada kako bi oni postavili Ivicu Lučića na mjesto Lozančića. Ma dragi moji, oni se bave sami sobom, njih ne briga ni Hrvatska, njih ne brigaju ni hrvatski branitelji, jer nemaju slučajeva, a ja to drukčije osjećam. Zašto o ovome govorim tako? Zato što sam i pokojnom generalu Šantiću potpisao istu ovakvu potvrdu o stradavanju i njegova supruga je, evo, mi smo je, napravili smo nešto, to što smo mogli napraviti u okviru propisa i zakona u Republici Hrvatskoj. Ovo kad govorimo, nek naprave i ostali. Vidimo ovaj slučaj se zataškava već 20 godina, a s druge strane, naše se ljude progoni. Moramo spomenuti i šestorku u Hagu,
jer se rijetko spominje u drugim medijima, ali ima također jedna zanimljiva stvar, ovaj progon našeg generala Mije Jelića. Zamislite sad vi ovo. Optužnica sa prilozima protiv hrvatskog generala Mije Jelića ima 6726 stranica. Nije to puno. Oni kažu, dakle, vlasti Bosne i Hercegovine kažu da su uspjeli u sedam dana proučiti taj spis. Pa 6726 stranica ne možete pročitati jedanput samo u tako kratkom vremenu. Oni kažu da su i pročitali i proučili. Naime, toliko je točno dana trebalo sudu da potvrdi optužnicu sa prilozima protiv Mije Jelića. I već iz toga se vidi da je sve jedna velika namještaljka. Pa vidite, i to je jedan od apsurda. Vi kažete protiv generala Mije Jelića 6000 stranica da je to puno. Pa meni za plastične čaše ima 5500 stranica, proganjaju me 17 godina, ne mogu mi ništa, ne mogu mi sud. Ako želite nekome napakirati, onda vi antidatirate datume, falsificirate dokumente i sve ostalo. General Mijo Jelić, njegovu optužnicu, imao sam priliku i sa njime biti i pročitati tu njegovu optužnicu, sve ostalo. Njega ne optužuju ništa konkretno, da ima nekih materijalnih dokaza, bilo što da on počinio neko zlo, ali mu se prepisuje sve živo. Što se to dešava? Oni progone jednog po jednog. Sada u Bosni i Hercegovini progone, ne znam, generala Miću Lasića, generala Miju Jelića, generala Željka Šiljega i generala Nedjeljka Obradovića. Četiri generala hrvatskih snaga koji su živjeli na prostorima Herceg Bosne, pa oni su generali hrvatske vojske. General Mijo Jelić je general hrvatske vojske, gospodo draga. Pa ja postavljam pitanje, upravo Fredu Matiću i ovakvim tim, ja ne znam kako ih nazvat, veleizdajnicima i sve ostalo, upravo zbog njihovih izjava te ljude se progoni jer želi se iseliti to malo hrvatskog življa koji živi na prostorima Bosne i Hercegovine. Znači, sve je počelo s izjavom Vesne Pusić. Ne samo Vesne Pusić. O agresiji Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu. Točno, to su političke izjave. Znači, neodmjerene, nepromišljene i sve ostalo. Kasnije je malo davala drugčije izjave kada je bila postala ministar vanjskih poslova i sve ostalo. Znači, to je bilo 2000. godine i ja sam bio tada zastupnik u Saboru. To je moje bilo prvo javljanje kada sam odgovorio. Nisam znao dobro ni govoriti. Nisam znao šta joj reći i sve ostalo, sam govorio iz srca, bez imalo mržnje, bez imalo osvete i to odgovorio sam, mislim da sam odgovorio dobro i to ima danas na YouTube-u. Što se tiče generala Mije Jelića, on je čisko suza. Međutim, o njegovu slučaju treba brinuti, on nije državljanin Bosne i Hercegovine, on je državljanin samo Republike Hrvatske i general hrvatske vojske, znači ministarstvo vanjskih poslova, ministarstvo pravosuđa, predsjednik vlade Republike Hrvatske, nikakav premijer kako ga vi pojedini zovete mediji i sve ostalo, nikakav premijer od mene nikada neće čuti da ću ga nazvati premijer. Ili je predsjednik hrvatske vlade ili neka kaže da nije. Ali on je za mene svaki kojega je narod izabrao predsjednik vlade Republike Hrvatske. Dobro. Nek uzmu sada oko ovoga, uključuje se, ako ima nekih kaznenih djela, general Mijo Jelić je spreman izići pred hrvatsko pravosuđe. On je u mjesecu veljači dao istražnom sucu Devčiću iskaz izjavu i di ga ne pita uopće da li je on general hrvatske vojske, da li on ima odlikovanja, koliko ima odlikovanja, nego ga pitaju kad je služio JNA. A to je žalosno. Pa jesmo se borili za to. Mi još nismo promijenili. Tako nam je pravosuđe. Mi smo krivi za sve. Ajmo sad, da nam ne iscuri vrijeme, imamo još 5 minuta. Generalski zbor podržao je jučer, čini mi se, kandidaturu, ajmo to tako reći, nije kandidatura, ali ideju da Milijan Brkić bude ministar branitelja. Kako ste vi vidjeli taj cijeli slučaj sa Brkićem? On ima uistinu impresivni ratni put. Kome smeta Brkić i zbog čega eto, drugi čovjek HDZ-a ne bi mogao biti ministar branitelja? Kome to smeta u vladi? Kao prvo, gospodine Bujanac, vi ste izrekli jednu veliku laž i neistinu. Dobro. Nikakav generalski zbor. To može biti generalski zbor Republike Srpske, Srbije, Armije, BiH, ne znam ja. Hrvatski dobro. Generalski dobro. Zbor. Mi smo sinoć imali upravni odbor. Bilo je 25 hrvatskih generala. Na tom sastanku je bilo bivša 2-3 načelnika, glavnog stožera hrvatskih oružanih snaga.
Na tom sastanku su bili najviši zapovjednici koji su zapovjedali u vrijeme Domovinskog rata i mi smo jednoglasno donijeli odluku da sada u ovim previranjama dajemo 100% potporu Milijanu Brkiću, našem kolegi i suborcu. Nas ne zanima sada politička potpora tajniku HDZ-a sve, nego kao branitelju i smatramo da bi mogao obnašati tu časnu i poštenu dužnost. Ako predsjednik Vlade Republike Hrvatske uistinu ima dobre namjere da sa braniteljima bude sve u redu, ako ima neke zle namjere, pa da nastavi putem tamo kao što je radio to Fred Matić i ovi prethodnici njegovi, onda će se poslušati neke druge. Hrvatski generali umirovljeni, koji su u mirovini, general ostaje uvijek general, imaju šta reći o tome, pa nismo mi dobili činove da smo kupili negdje na placu i sve ostalo. Svaki od nas je zapovjedao nekim postrojbama, nekim, nije nekim, svako je zapovjedao, znači, s onim na svom pravcu što je zapovjedao. Evo, ja sam imao čast da zapovjedam inženjeriji, ponosan sam za nju i vjerujte mi, neću se prestati boriti dok ne riješim pitanje 2312 pripadnika 66. pukovnije za izgradnju cesta. I Mirijan Brkić, naš suborac, branitelj hrvatski, koji od dana jedan uključio se kao i dragovoljac, jer dragovoljci su svi bili 91. godine, ja sam bio i u Pakracu, evo sada će krvavi Uskrs i na Plitvicama i sve ostalo dok sam postao djelatna vojna osoba. Tada sam bio kao dragovoljac, dok Hrvatska nije priznata 15. siječnja 1992. godine. Ima našu potporu i tu je točka. Ukoliko predsjednik Vlade Republike Hrvatske ne bude odabrao Milijana Brkića, to je njegovo pravo, ali onda mora pozvati najviše zapovjednike, predstavnike Hrvatskog generalskog zbora i da vidimo što ćemo dalje. A ne da imenuje nekog drugog, e vjerujte mi, ja ću ga prvi početi prozivati. Poslali smo pismo uredno, zamolili, tražili sastanak. Mi kao udruga Hrvatski generalski zbor, a mi bi ispred sebe odredili predstavnike 5-6 ljudi koji bi išli na sastanak, nije nas primio, to je njegovo pravo. Išao je Pavle Miljavac sa ostalim udrugama i zamislite, molim vas, sjeli su tamo neki, nije bitno, ja ne podcjenjujem nikoga, ali četvrti po redu stavio je. Pavle Miljavac je, možete ga voljeti, možete ga ne voljeti. On je general sa 4 zvijezdice. On je bivši načelnik glavnog stožera, on je bivši ministar obrane do 2000. godine. Ja ne govorim za ove Mesića i Josipovića generale koji su štancali kao iz tvornice. Mi smo ratni generali. Ja sam dobio čin u mjesecu rujnu 1995. godine. Tada sam bio brigadir. Predsjednik Tuđman valjda zna i ratni ministar obrane Gojko Šušak zašto su mi dali čin generala. Tako i mojim kolegama, suborcima, ratnim junacima, generalu Koradeu pokojnom, generalu Krstičeviću, generalu Filipeviću, generalu Kapularu, svi smo na istom ukazu dobili činove generala, odnosno neki su stožernih brigadira, kao što je to moj prijatelj suborac Renato Romić, svi zapovjednici. I da se nas ne pita, mi znamo svakoga u glavu tko je di bio, svi znamo, znači idemo sjesti da vidimo oko toga. Za sada Milijan Brkić i nema nitko drugi. A ako bude, znači, predsjednik Hrvatske vlade, što je njegovo pravo, i dva potpredsjednika, mislim, dogovorili se iza toga da neće biti Milijan, onda nemaju pravo imenovati drugog dok ne obave. Imaju oni pravo imenovati, ali sutra, gospodo, ako pođe ukrivo, neka znaju da ćemo i žestoko ovog puta nećemo šutiti više kao što smo šutili. Pomalo i mi smo bili u zapličku za vrijeme vladavine Zorana Milanovića, Freda Matića i razno raznih tih Josipovića, veleizdajnika Mesića koji su dali arhivu vani i sve ostalo. Znači, uključujući sve one jasno koji ne žele slobodnu i nezavisnu Hrvatsku državu, takvih je 30% što je rekao predsjednik svih Hrvata, dr. Franjo Tuđman. Gospodine Rojs, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama što ste me pozvali. Dajte 5-6 sati. Pa ne može trajati emisija 5-6 sati. Hvala još jedan put. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Ostao sam vam dužan anketu o popularnosti vodećih političara. Objavit ćemo je u petak. Pozdravljam naše drage prijatelje na Trgu Nevenke Topalušić. Oni prosvjeduju već 507. dan zaredom. Hrvatice i Hrvati, vidimo se za dva dana opet u Bujci. Doviđenja.
drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večerašnji gost Bujice, general bojnik Hrvatske vojske u mirovini, Ljubo Česić Rojs. Gospodine Česić, dobra vam večer. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Dobro me pozvao, ali evo, ja se odazvao. Ponekad emisije sa gospodinom Česićem znaju biti ležerne, međutim, današnja tema je vrlo ozbiljna. Ono što sam i obećao našim gledateljima, naročito u Herceg Bosni, ali i drugdje, to je da ćemo u Bujici razgovarati o Hrvatskom vijeću obrane i o tome kako su bivši, dakle, Matićevi ljudi u Ministarstvu branitelja, koje još uvijek, eto, nema ministra, opstruirali njihova prava. Veliku buku, i ne samo u Bujici, nego i u drugim na drugim televizijama, izazvala je audio snimka sa kolegija Ministarstva branitelja održanog 22. listopada 2014. godine, koja je zapravo dokaz da je bivša SDP-ova vlada činila sve ne bi li spriječila Hrvate iz Herceg Bosne, pripadnike HVO-a, da ostvare svoja prava. Mi ćemo zbog velikog interesa javnosti kao uvod u ovu emisiju ponoviti upravo taj dio razgovora sa njihovog kolegija iz kojeg se vidi koliko Bojan Glavašević, Matić Fred i ekipa, pukovnik Grujić i drugi, uopće ne drže do hrvatskih boraca iz Herceg Bosne. Smiješno, vidim. Ne mogu se razpijeti. Koliko je nije bilo smiješno. Ok, hvala, Vesna, četvorka. Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o braniteljima je praktički gotov. Ovo što se tiče RVI, odnosno RVI i HVO skupine, smo dogovorili, odnosno izmjena članka 109, to predlažem da ide na web. Da, to sam... Da, sad ćemo to još vidjeti. Dakle, znaš, što bi rekao pokojni Njaro, ja sam malo krvavac pod kože. Sad ćemo to malo sačekati. Noćas mi je pala na pamet ideja, dakle, da se ja to uradim. Od ovih svih za koje se predite kako zalaže, dakle, ni jedan, baš ni jedan, neće nikad glasat ni za SDP, ni za bilo koga, nego će glasat za onoga koga je u stvari uvijek sjeo u životu. Dakle, možemo li staviti ono što sam govorio na ovom sastanku? Naprimjer, do normalizacije, do ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Dakle, oni neće ući 20 godina u Europsku uniju, dotle ćemo biti, evo, naglašavam, i ja mrtav, a vjerojatno i većina njih. Da stavimo tako, dakle, da, moramo pronaći neki način, sad pogotovo neću stavljati svoje jaja u procjep radi njih, neću. Moram, želim im pomoći, hoću, ali mora biti zaštićeno. Fred će otići u Remetinec kad ukrade nešto. Neće otići zbog 100% invalida, ali mi dole jebu mater iz Busovaće i odakle, neće. Moram staviti hoću da budem i ja i ministarstvo zaštićeno. Ako prihvaćaju to, prihvaćaju, ako ne prihvaćaju, čao. Neka im dođe, dakle, to će ostati sve u zapisnicima. Kada dođe njihov ministar, neka im to sve pruži i tako. Ja im želim, ali moram biti zaštićen. Dakle, ili do stjecanja objektivnih mogućnosti da se to pitanje razriješi među državima od tada, ili dok postane uljuđena zemlja, a valjda ulaskom, mislim, mi nismo baš primjer da smo ulaskom u EU postali uljuđena zemlja, ali recimo do ulaska Republike Bosne i Hercegovine, pa i onda stavite i prihvaćam i to, pa ćemo onda vidjeti kako ćemo, šta ćemo. Što bi rekli na realisti, Busovača, zdravo, ne, zdravo, evo, neka. Da, na sastanku ste rekli kada se steknu objektivni uvjeti za potpisivanje sporazuma i prijelaz prema Bosni. Da, ali oni možda se boje da to je bilo sutra. Dakle, kad uđu u Europsku uniju i steknu se, recimo tako, znači u Europsku uniju neće ući nikada, prije će se raspasti Europska unija i postati stekne uvjete da uđe u Europsku uniju. Da, kumulativno. I kad uđe u Europsku uniju i kad se stekne. A dotle su kod nas na isplati. Pa jel, to je tata ne bi... Sada je to kumulativno. Pa ne
meni im tata dao, od prilike tako. Da. Dakle, dok uđu u EU, to je već 20 godina, dok se steknu uvjeti, još 20. Mi ćemo biti već i time, time dakle, da uđu u obzir oni, 100% prve skupine, one dolice koje ostaju iza njih i niko više. Drago. Niko više. Se već sad smo se ogradili, samo oni koji su na isplati. E, dajte ovo, da ne ispade, da ne ispade karikaturno, nego da, da lijepo bude ovaj, formulirano. Dakle, nakon ulaska u euroatlantske integracije i stjecanja, dakle kumulativno, i jednog i drugog, to znači nikad. Pa mislim. Evo, ja mislim da je to, da je to fair rješenje. Gospodine Rojs, zvao sam vas u emisiju iz razloga jer ste zapravo cijelo vrijeme kada ste bili na vlasti, a i kada niste bili na vlasti, borili ste se za to da ljudi iz Hrvatskog vijeća obrane ostvare svoja prava. Ovdje se zapravo vidi na ovoj snimci da Fred Matić to nije htio i on uopće ne skriva, on želi da ti ljudi nikad ne ostvare svoja prava. Dakle, kad uđe Europska unija, kad uđe Bosna i Hercegovina u Europsku uniju, znači možda za 20 godina, a i nakon toga on njima ne bi dao da ostvare svoja prava, on doslovce čeka da ti ljudi umru. Kako to komentirate? Žalosno. Evo, moram priznati, evo, slušao sam to više puta, izjave Freda Matića i Bojana Glavaševića, ja to ne mogu vjerovati da u Hrvatskoj ima takvih veleizdajnika da mogu takve neke izjave davati kao što su oni dali. To može samo dati bolesna osoba koja je bolesna, ali u glavu. Osoba koja ne razumije kako je teško bilo stvarati Hrvatsku, osoba koja ne razumije da hrvatski narod je jedan jedinstveni nedjeljiv, da se Hrvatska branila i na prostorima Herceg Bosne i u Vukovaru i na Dinari, znači jednako i na Velebitu i sve ostalo. Tko je to Bojan Glavašević i Fred Matić da oni odlučuju o sudbinama oni koji su stradali, znači oni koji su ostali bez dijelova tijela, oni koji su djeca ostala bez jednog ili oba roditelja i tko je njima to dozvolio? Sve, za mene je sve kriva politika. Zašto to govorim? Zato što hrvatski narod 1989. 90. kada je organizirao se tada, predsjednik Tuđman imao viziju. Nažalost, mi nemamo više to. Naša generacija neće upamtiti da imamo jednog takvog vizionara, čovjeka povjesničara koji zna šta hoće, čovjeka koji je 10 koraka ispred svih i čovjeka koji je imao za cilj stvoriti slobodnu nezavisnu hrvatsku državu i koji je rekao da više nikada Hrvatska neće biti ni pod Peštom, ni pod Bečom, ni pod Beogradom, znači ni pod Brislom, nego će biti slobodna, samostalna, suverena, nezavisna. I točno, točno je da predsjednik Tuđman, vođen znači svojim vizijama, okupio je domovinsku iseljenu Hrvatsku i ostvario je stoljetni san sveukupnog hrvatskog naroda, zato 9 stoljeća nismo imali hrvatske države, upravo zbog ovakvih stvari, što uvijek bila podjela i sve ostalo. Ali ja mislim da se ovdje radi o osobama koje negdje u podsvijesti oni nisu ni željeli ovakvu Hrvatsku kakva je stvorna. Oni su željeli neku Hrvatsku da bude konfederalna sa glavnim gradom. Vrijeme stradavanja, bili su pripadnici HVO-a, stradali su na teritoriju Bosne i Hercegovine, ali su bili pripadnici hrvatskih snaga i imali su potvrde o stradavanju, dobili su sve po zakonu o pravima hrvatskih branitelja, Narodne novine broj 108/96 i 23/01. Ovaj zakon prestao je važiti 7 dana, znači 7. studenog poslije toga, 2001. godine. Poslije 2001. godine promijenio se zakon. Trebalo je uskladiti sve prema zakonu i što se dešava. Kad su počeli tada, nisu ukinuli ni jedno rješenje. 2003. godine otišlo je u vladu, došlo je do promjene vlade. Za predsjednika vlade došao je gospodin Ivo Sanader, za ministricu branitelja među neke generacijske solidarnosti, to je za mene ministarstvo hrvatskih branitelja, došla je Jadranka Kosor. Oni su tada, znači, počeli ukidati ovo rješenje koje je ukidao Tomo Bogović, a nisu imali pravo na to. Jer ovdje kaže, treba uskladiti sva prava koju su ostvarili pripadnici hrvatskih snaga, odnosno Hrvatskog vijeća obrane, u roku 3 godine. I točno je. Znači,
8. siječnja 2001. I do ovoga 2006. to je 3 godine. I od 2006. treća Golgota, samo što su prije malo skrivali, pomalo, pa nekima isplaćivali i sve ostalo kao i bi tužili i sve ostalo. I ovdje kaže, potvrdu o pripadnosti i visini mirovinske osnovice potpisivao je general bojnik Marinko Krešć. Potvrde o okolnostima stradavanja potpisao general bojnik Ljubo Česović. Gospodo draga, ako ima bilo kakvih nepravilnosti, pa procesuirajte Ljubu Česića Rojsa i Marinka Krešića. A nemojte ove ljude poigravati sa njihovim sudbinama, sa njihovim pravima koji su ostvarili prava po zakonu o pravima hrvatskih branitelja. Okay, poštovani, moramo, da e, moramo ovo još reći. Molim vas, riješili smo, poginuli ih tada. 4646 ukupno je bilo riješenih poginulih. Riješili smo 100% invalide. Znači 100% invalide prve skupine. Ukupno je riješeno 248, a druge skupine 203. Ovdje imate roditelja, korisnika roditelja 2894, udovica 1301, udovci, to su muški, 4 osobe, i djeca poginulih branitelja 2772, što znači ukupno 6971. Ja sada pozivam i prozivam sve, ako je nešto neured, prozovite Ljubu Česića Rojsa i generala Krešića, a mi ćemo se pozvati na ovu zapovjed koju nema toga Boga ko će ukinuti, ovu zapovjed koju je potpisao ratni ministar obrane Gojko Šušak. Neću se odreći Franje i Gojka dok sam živ. Znači, mi smo samo radili po zakonu, gospod draga. Okay. Ovi svi rade na pamet, nemaju blagoj veze koji nosa glavu rep. Idemo na reklame. Može. Odbio se srušiti. Spomen na zajedništvo u prošlosti i simbol zajedništva u budućnosti. Vukovar za Hrvatsku, Hrvatska za Vukovar. Sudjelujte u izgradnji simbola hrvatskog zajedništva. Dobrodošli, ovo je naš dom. Kuhinja In u akciji, dodatni popust 30%. Garnitura kutna Alba 7290 kuna. Regal Rade akcija, dodatni popust 30%. Sada samo 1639 kuna. Predsoblje Vera 939. Francuski ležaj Chester 200 x 160 3249 kuna. Novootvoreni salon namještaja Naš dom u Osijeku, Svetog Leopolda Bogdana Mandića 111V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli, ovo je naš dom. Hrvatski tjednik u novom broju ekskluzivno otkriva izopačenost, poremećenost i sramota u Ministarstvu prosvjete, pornografija i pedofilija predloženi za lektiru. Može li itko normalan hrvatskoj djeci preporučiti da ovakve vulgarnosti književnika Zorana Ferića uđu u školsku lektiru? Gdje su sada pravobraniteljica za djecu i inspekcija? Svakog četvrtka na svim kioscima. Hrvatski tjednik. Istina pobjeđuje. Mogu nas lomiti, ali neće slomiti, kad nam srca tuku zajedno. Eto nas natrag u studiju Bujice, gost Bujice Ljubo Česić Rojs, a na telefonskoj liniji u Mostaru, ako se ne varam, imamo sina generala Hrvatskog vijeća obrane Vlade Šantića, Duju Šantića. Gospodine Šantiću, čujemo li se? Čujemo se, dobro večer. Dobro večer. Evo ovako, jučer u Mostaru... Oprostite što upadam. Želio bih pozdraviti gospodina generala. Generale, kako ste?
Pozdravljam i ja vas, vašu obitelj, dobro sam evo. Drago mi je da vas čujem, pratio sam, rekao mi je Vladimir Šojić, tadašnji ministar obrane, da je jučer bio na prosjedu u Mostaru. I je, evo, dobro, jeste. Zdravlje mi je dobro, ali kako ste vi, ja sam živ, zdrav, kako ste vi, kako vaša obitelj? Dobro je. Majka, kako sestra? Preuzeli ste mi vođenje emisije, dobro, nema veze. Sad je najavio gospodin Rojs. Jučer u Mostaru održan je skup potpore u organizaciji maloljetnih branitelja Hrvatskog vijeća obrane, skup potpore obitelji Šantić, Duji Šantiću, Ivani Šantić, vašoj majci Jagodi, a sve zbog jednog strašnog događaja koji se dogodio 8. ožujka 1995. godine, kada je u Bihaću odveden vaš otac, general Vlado Šantić, i nikada ga više niste vidjeli. Duje, recite nam što se dogodilo 8. ožujka 95. godine. Evo ovako, ukratko. Moj otac je tog 8. ožujka 95. godine odveden bez suda i sudišta po zapovjedi generala Dudakovića i stožera HVO-a u Bihaću. Odveden je u motel Fedra pod prinudom i mučen, premlačivan do ranih jutarnjih sati, kada ga izmučenog i teško ranjenog prevoze u sjedište vojne policije armije Bosne i Hercegovine u Bihać. Naglašavam, vojne policije armije Bosne i Hercegovine Bihać. Tamo ti ratni zločinci nastavljaju svoj krvavi pir i istoga jutra odvode u kuću jednoga od punaca, jednoga od osumnječenih i mučki ubijaju sa 4 metka. Sve ostalo je povijest, sve se zna. Gospodine Duje, dajte nam otvoreno recite, jer ovo je potpuno otvorena emisija, vi ste uživo u programu. Koga smatrate odgovornim za ubojstvo i smrt vašeg oca Vlade Šantića? Tko je ubio vašeg oca? Evo ovako, ja odgovornim smatram gospodina, neću reći gospodina Atifa Duka Dudakovića i Hamdiju Abdića Tigra. Znači, i vojnu policiju koji su bili egzekutori. Ko je nalogodavac, ja ne znam. A Atifa Dudakovića smatram odgovornim po vojnoj zna gospodin general Rojs o čemu ja govorim, odgovornosti. Znam. Recite mi isto tako, što su poduzele vlasti Bosne i Hercegovine kako bi se odgovorni za nestanak, otmicu, mučenje i u konačnici ubojstvo vašeg oca, kako bi se procesuirali? Je li itko išta poduzeo i u kojoj fazi to? Nažalost, ništa. Imali odluku, a dobili smo i te dokumente, kada su si kupili sad nove iPhone, evo da zna naša javnost, oni su ih nakon 7 mjeseci korištenja otpisali kao više nisu dobri, jer su stari 7 mjeseci, da bi ih ministri mogli i pomoćnici uzeti doma iz ministarstava. Mislim, to su možda sitnice za nekog, ali za nekog su ozbiljne stvari. Ljudi, evo vidimo, neki iz HVO-a možda nemaju i šta jesti i ovo nije nikakva demagogija, a oni se na račun njih goste sa po, eto vidimo, 70 eura buteljama i tako dalje. Ma vidite, ja nisam čovjek koji se bavi ovako, sada da li je potrošio, popio butelju od 600 kuna. Da, ali može za na svoj račun. Ovdje se radi što se oni poigravaju sa sudbinama obitelji, poginulih, nestalih, sa sudbinama 100% invalida i sve ostalo. Ja ću vam pročitati ovdje dva rješenja koja su po meni, ja ne znam šta radi državni vrh. Trebalo bi uhapsiti gospođu Milenu Horvat, to je sestrična od ovoga topnika koji je iz Baranje tu kao po Osijeku saborski zastupnik Mileta Horvat, koji je sa Pupovcem saborski zastupnik u Saboru, ja sam to više puta govorio. Milena Horvat je ukidala rješenja pripadnicima hrvatskih snaga, jer kažu tamo rješenje oglašava se ništavnim rješenje Ministarstva obrane Republike Hrvatske, Uprave za obranu i onda kaže tu referade za skrb HV. Skrb je bila Uprava za skrb, upravo malo prije o čemu sam govorio. To su radili ljudi koji su bili osposobljeni za to, na čelu sa brigadirom Antom Vučićom, vodili su to. I točno je, ukidaju rješenja, znači od 26. svibnja 1997. godine
to vam je 100% invalidu druge grupe, tako piše ovdje, priznat je ratnim vojnim invalidom. Radi se, znači, u ovom rješenju koje je ukinuto o gospodinu Franji Marjanoviću iz Sesveta, Vuger, selo Grahovečka 12, po službenoj dužnosti donosi rješenje, a kao dokaz navedenih ranjavanja priložena je prijava stradavanja specijalne postrojbe Ministarstva obrane Republike Hrvatske, da načitam sada klasu i urudžbeni broj, oprostite, malo prehlađen, od 25. veljače 1997. godine, potpisana od zapovjednika Ljube Ćesja, general bojnika, i ovjerena pečatom Ministarstva obrane Republike Hrvatske. U postupku revizije Ministarstva obrane dalo je suglasnost od 26. svibnja 1997. godine. U čemu je problem? Ovdje ne radi se samo o zločinu prema tim ljudima Ministarstva obrane Republike Hrvatske, nego se radi Ministarstva hrvatskih branitelja, Ministarstva socijalne skrbi, znači mirovinsko i zdravstveno. Ma tko to ima pravo ukinuti rješenje koje je pravomoćno, koje su dobili 100% invalidi koji su sada u kolicima? Ja ih pozdravljam ovom prilikom, sve naše branitelje u šatoru. Pozdravljam, to su moje braća, to su moji prijatelji. Ali nemojte dozvoliti da vas vuku za nos ovake nezvalice kao što je Fred Matić, Fredić i ne znam nija, Glavašević, i bojim se ko će znat kakvi ako ne izaberemo pravog ministra hrvatskih branitelja. Pitanje je što će biti i sutra. Zašto? Nije ovo rješenje slučajno. Znači, potpisala ga Milena Horvat, diplomirani pravnik, načelnica sektora za upravno-pravne poslove. Zašto o ovom rješenju govorim? Ovo je rješenje iz 2. rujna 2013. godine. Isto ovakvo rješenje, samo se ne spominje moje ime, isti urudžbeni broj. Znači, nije ovo politika samo danas. Od 10. siječnja 2006. godine radi se o Stipo Lujić, referada za skrb, sve isto, potpuno identično, samo kaže tamo, ukida se rješenje, urudžbeni broj, klasa, od tog datuma, 28. srpnja 2005. Nedvojbeno je da je i bla, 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 ali ga potpisao Tomo Bogović, pomoćnik ministrice, tadašnje ministrice Jadranke Kosor, tadašnjeg predsjednika Vlade Republike Hrvatske, Ive Sanadara. Znači, ovo je krenulo od 2004. godine, ali su pomalo išli ukidati ta rješenja, ukidati braniteljima prava, pa tako imam ovdje kod sebe, znači, rješenje koje je ukinuto supruzi poginulo hrvatskog branitelja, koje sam isto ja potpisao, potpisao sam ja sve, ne jednu potvrdu, nego 10.050 takvih, radi se. Poginuli Dinko Slavka Zovak iz Ljubuškog, rođen 10.6.54. On je primljen u Oružane snage Republike Hrvatske temeljem potvrde koju sam potpisao, i general Marinko Krešić, koji je bio načelnik personalne uprave, odnosno pomoćnik ministra za personalne poslove, a poginuo je, znači, odnosno ovaj je umro od ranjavanja, 13.10.1993. godine, i njegova supruga nema pravo na mirovinu jer su sinovi Zovak Luka i Zovak Alen. Oni su, jedan je rođen 7.8.85. drugi je 26.4.91. Navršili su 18 godina. Znači, supruga poginulog hrvatskog branitelja nema nikakvih prava. I kada gospodin Fred Matić kaže da je tu postao onako s posmijehom, ja ne mogu vjerovati da to može, ja to Pupovac ne bi izgovorio. Evo, ne bi izgovorio Sloboda Milošević te riječi koje on izgovara temeljem džentlmenskog sporazuma. Evo, ja ću prvi put pokazati hrvatskoj javnosti. Nikakav džentlmenski sporazum. To je bila zapovjed ratnog ministra obrane Gojka Šuška, koga volio, koga ne volio. Zapovjed njegova, a on ništa nije napravio da nije znao vrhovni zapovjednik i predsjednik svih Hrvata, dr. Franjo Tuđman. Zapovjed iz 25.11.1996. godine. Ja ovo nisam htio pokazati Fredu nikom, nego na sudu, da ti ljudi, znači, ja idem svjedočiti, general Krešić, i ti ljudi ostvare prava. Na tom sastanku bio je najviši politički vrh Oružanih snaga Republike Hrvatske, ratni ministar obrane Gojko Šušak, njegov zamjenik general Krešimir Ćosić, profesor dr. Miroslav Tuđman, ravnatelj HIS-a, general pukovnik Pavao Miljavac, načelnik glavnog stožera Oružanih snaga,
General pukovnik Ante Gotovina, glavni inspektor. General bojnik Vladimir Zagorac, pomoćnik ministra. Stožerni brigadir Markica Rebić, pomoćnik ministra. Stožerni brigadir Marinko Krešić, načelnik personalne uprave. General bojnik Ivan Kapular, zapovjednik 5. gardijske brigade. General bojnik Jozo Miličević, koji je nedavno umirovljen. Oprostite, moram ovo pročitati. Ovo je vrlo važno. Jozo Miličević, zapovjednik 1. gardijske brigade. General bojnik Milenko Filipović, zapovjednik 1. hrvatskog gardijskog zdruga. General bojnik Ivan Tolj, načelnik političke uprave. I na kraju šećer, na kraju general bojnik Ljubo Ćesić-Rojs, koji je bio zadužen za rješavanje upravo pripadnika hrvatskih snaga, pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, skrb, briga o invalidima i o stradalnicima Domovinskog rata. Na čelu te skupine, znači ostali su imali svoje zaduženje, ja sam bio general bojnik Ljubo Ćesić-Rojs, stožerni brigadir tada je bio, sad je general Miljenko Galić i brigadir Ante Vučić. Gospodo, ovo je zapovjed, vidite ovu zapovjed. E ja to nikome nisam dao ni pokazao. Temeljem ove zapovjedi i nema Boga i toga Freda Matića, Zorana Milanovića, Ive Sanadera, Jadranke Kosor, ne znam nija, svi su se izmijenjali, i Tome Bogovića i svi koji su poništavali ta rješenja na sudu, kad donesete ovo, temeljem ovoga mi smo riješili mirovine. I eto, nisam htio nikome od tež gadije, ja se ispričao onima časnim i poštenim, pokazati ovo. Zašto ću im pokazati? Jer oni ne znaju jasno kako je bilo teško stvarati Republiku. Znači, to je dokument... To je dokument temeljen čega? Temeljen ovoga dokumenta. Nek se meni javu, pozovu me na sud. Znači, ja ću svjedočiti i da vidimo koji će to sud ukinuti prava tim hrvatskim braniteljima. Dozvolite, molim vas. Moramo na reklame. Ne, prije reklama. Recite. Zaključak. Ja sam imao s njime okršaj. Bivši ministar u 2003. godini, Ivica Pančić, koji je odličan zaključak napisao 8. siječnja 2003. godine, poslao ga u Vladu Republike Hrvatske na ruke potpredsjednika Gorana Granića i kaže u zaključku: pitanje mirovina i mirovinski invalidski prava pripadnika Hrvatskog vijeća obrane riješit će se sklapanjem bilateralnog sporazuma, to ostalo, pripadnici HVO-a. Međutim, u vrijeme... ...gradom Beogradom. I oni očito plaču za tim Beogradom, glavnim gradom, pate i plaču za bratstvom i jedinstvom, ne mogu se pomiriti s time što je stvorna slobodna nezavisna hrvatska država. I tko je kriv? Krivi su hrvatski branitelji. Najlakše je sada pljuvati po najmalobrojnijem narodu, to jest po Hrvatima iz Bosne i Hercegovine. Da je tome tako, znači predsjednik Tuđman obratio se hrvatskoj naciji, oba doma sabora, znači zastupničkom domu i županijskom domu sabora 15. siječnja 1996. godine. I u toj svojoj poslanici objasnio je svima naciji, znači i međunarodnoj i svjetskoj javnosti, da je hrvatski narod u Domovinskom ratu imao na prostorima gdje sam i ja bio, gdje je zapovjednik hrvatskih snaga bio general Ante Gotovina, hrvatske snage su brojale 23.900 vojnika, to jest na Dinari. Na Dinari su bile najelitnije postrojbe hrvatske vojske, što je Hrvatska imala. 7. gardijska brigada iz Varaždina, to je Međimurci i Zagorci. 4. gardijska brigada iz Dalmatinska Zagora, tu je bio dio i Hercegovine, Dalmacije i svega ostaloga. 1. gardijska brigada, Tigrovi, koja je miješana, Tigrovi su kroz Tigrove prošlo preko 11.500-12.000 vojnika. Tigrovi su nastali, znači sve gardijske brigade su nastale iz Rakite. Rakite je bio rasadnik svih gardijskih brigada. Zatim, 1. hrvatski gardijski zdrug, 81. gardijska bojna, to su sve postrojbe hrvatske vojske. 81. gardijska bojna, to je bila Virovitičani, Podravci, koji nisu znali hodati po kamenju, koji su iščašili bi gležanj. Kad bi mi došli u obilazak i sve ostalo, onda ti ljudi nisu znali po kamenju, oni su naučili po ravnici hodati i sve ostalo. I hrvatski narod od Posavine preko središnje Bosne do Hercegovine, 4 gardijske brigade i ostale pričuvne brigade. Od te 23.900 vojnika, malo prije sam rekao koliko je bilo, pola-pola, jednih i drugih. I otkuda pravo sada gospodinu Fredu Matiću, koji kaže da nikada ti ljudi neće ostvariti prava koja im pripadaju po zakonu, pravima hrvatskih branitelja, a zakon koji je vrijedio tada u to vrijeme, to je bio zakon u Republici Hrvatskoj koji je donesen, znači broj Narodne novine, broj 108/96. Zakon o pravima hrvatskih branitelja, kad je bila uprava za skrb je trajala dok je bio živ ratni ministar obrane Gojko Šušak i lijeva i desna ruka predsjednika svih Hrvata i vrhovnog zapovjednika doktora Franje Tuđmana. Nažalost, kada je ministar
Šušak teško obolio, vidjelo se da neće moći to, tko će njega naslijediti, onda je predsjednik Tuđman donio odluku da se ustroji novo ministarstvo, ministarstvo hrvatskih branitelja. Znači, to je začetak i temelj svega je bila uprava za skrb na čelu koje je bio brigadir Ante Vučić, današnji vojvoda, alkarski vojvoda. Znači, ljudi koji su stvarali upravu za skrb, ljudi koji su stvarali Hrvatsku oružanu silu, ljudi koji su stvarali ministarstvo obrane, mi nismo imali države, mi nismo imali ministarstvo obrane, mi gardijske brigade, personalne dokumente i sve ostalo rješavali smo neke, recimo primjera, 9. gardijska brigada koju je zapovjedao general Norac, te konačni papiri su gotovi bili 1999. godine, a svima je dobro poznato da smo, naša zadnja akcija je bila Južni potez, kada smo došli na blizu Banja Luke, 23 km do Banja Luke, iznad sela Sitnice, to je između Mrković grada i Ključa. Zadnji naš ranjeni vojnik, pripadnik hrvatskih snaga, to je bio pripadnik hrvatskog gardijskog zdruga, Marijan Bišćan, ovog puta ga pozdravljam, bez oba dvije noge, 100% invalid prve skupine, čovjek koji je ostao zadnji naš ranjenik, zadnja naša operacija, Južni potez. Dan prije njega teško bio je ranjen Miodrag Demo. Bili smo nedavno, znači prije dvije godine, na otkrivanju spomenika Pumama 7. gardijskoj brigadi u Varaždinu i kada je otkrivala dvije kćerke od pokojnog hrvatskog branitelja, on je porijeklom Zagrepčanin, rođen u Zagrebu, one obitelj žive tu, a valjda su navodno porijeklom od Varaždina, on je poginuo ispred Mrković grada. Otkuda pravo Fredu Matiću da on priča čovjek koji je bio samo 15 dana, ja mu tu skidam kapu što je bio u logoru, prošao je torturu, sve ostalo. Ali očito je taj čovjek bolestan i bolesniji su oni koji su ga postavili da on bude ministar hrvatskih branitelja u situaciji kada se liječio PTSP-a, kada ima 80% invalidnosti, sve blagodati je uživao kao invalid i sve ostalo, po meni je on zalutao i nije toliko kriv možda on, nego oni koji su ga postavili, a postavili su ga iz razloga da svade hrvatske branitelje. Zašto su ga postavili? Ja mislim da on nije ni svjestan uopće što govori u ovim situacijama. Zašto? To ću vam objasniti vrlo dobro. Ja sam se razočarao poslije, moji prijatelji, svi hrvatski branitelji koji su u šatoru, 100% invalidi, posjećivao sam svaki dan. Nisam povirio u šator poslije crkve, u crkvi Svetog Marka kako je bilo onda, jer sam se razočarao poslije onog sastanka kad je predsjednik Vlade Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović, pozvao tada mog prijatelja Đuru Glogoškog, mog prijatelja Klema i sve na sastanak. I ja sam tada poslije tog sastanka nazvao Đuru i rekao: Đuru, kako vas nije sram da vam Fred Matić, ministar hrvatskih branitelja, drži lekcije da nikada ti pripadnici Hrvatskog vijeća obrane nisu prišli granice. Umjesto da mu je odgovorio u tom momentu da su ti ljudi prišli granice, mi danas Hrvatsku imali ono što je Šešelj i Milošević zahtijevali, Virovitica, Karlovac, Karlobag, I tako. Znači, izgubili bi Zadar, izgubili bi Šibenik, izgubili bi Split, cijeli dio, dobro, znači, do Dubrovnika. A oprostite, samo moram jedno. Zato što se Hrvatska branila u Zaleđini, znači, Hrvatska se branila u Livnu, na Kupresu, Hrvatska se branila u Stocu i sve ostalo. Da smo branili Hrvatsku tu u Zagrebu, bila bi Hrvatska, koliko vidimo, golim okom sa Sljemena. I meni je žao da takvi ljudi su imali prilike da se poigravaju sa sudbinama hrvatskih branitelja i najtežih stradalnika, a da naši sugovornici koji su išli na pregovore, ja sam ih nudio. Dobro, papire. Oni su u mnogim javnim istupima uvijek govore o pravima. Ma ne, ali nemojte, oprostite. Da. Jedno je govoriti o pravima, drugo je kad imate izravno 2 sata emisiju i niste znali obraniti zašto ste došli tu reći, jer nisu bili dolje. Pa ne znaju kako je bilo teško braniti Hrvatsku, poštovani gospodine voditelj Velimir Bujanac. Pa da li vi znate da je vaših zemljaka, ajmo reći ono po starinski, Varaždinaca i Međimuraca, pripadnika 7. gardijske brigade, poginuli samo na Dinari, na masivu Dinara, Mali Veliki Bat, Divjakuša, Crni Bunari, sve ostalo do ulaska u Knin, 31 je poginuo, a jedan je nestao, 32. Njihovi roditelji, njihova djeca, njihove majke, njihove supruge, ne znaju možda na karti vidjeti gdje je to Dinara, taj masiv, kako je tu bilo cijelu zimu 94. do ljeta 95. pa do zadnje naše akcije, znači 5. kolovoza kada smo ušli u Knin, odnosno do Južnog poteza kada smo došli na domak Banja Luke. I ne smijemo dozvoliti, svi mi hrvatski branitelji smo odgovorni, krivi, da pustimo takvim
ja bih rekao kradicama. Ja sam čitao, hrvatski branitelj iz Vukovara, Mađar mi je pričao, u novinama sam čitao po portalima da Fred Matić je bio samo 15 dana u Vukovaru, nijednog tenka on nije srušio, samo krao frižidere, televizore, tri puta je bježao, vojna policija ga privodila i sve ostalo. I neću više o Fredu Matiću, ja sam o njemu davno rekao on i on prošlost. Nije tema. Ali ajmo ipak vidjeti, imamo jednu opet ekskluzivu. Sad ćemo vidjeti naš prvi telap. Evo, molim režiju da pusti. Kako su se oni častili na račun Ministarstva branitelja? Ovdje vidimo račun iz Bleda od 31. kolova za 2015. godine. Na večeri su zajedno bili Bojan Glavašević, Fred Matić, njegov sin i nečakinja. Vidimo, popili su i pojeli za jedno 230 eura. Dragi gledatelji, to je dakle 1700 kuna negdje. Vidimo ovdje drugi dokument iz ministarstva za troškove službenog puta 3 dana u Bledu. U gotovini je gospodin Glavašević uzeo 1000 eura, evo 7600 kuna. Inače, tamo u onom prvom dijelu je jako zanimljiv podatak gdje smo vidjeli samo jednu butelju na račun hrvatskih poreznih obveznika. Ovdje to vidimo, platili su gotovo 600 kuna. Dakle, evo vidimo, ovo je račun u eurima jer je na Bledu u Sloveniji, ali eto, oni piju za 600 kuna na račun reprezentacije, na račun hrvatskih poreznih obveznika. Čak su donijeli... Bile su dvije istrage, to je smiješno uopće za pričati. To je takozvane dvije istrage da bi 2013. i 2014. godine FUP, znači gospodin Dragan Lukač, dobio zeleno svjetlo da radi na slučaju moga oca. Međutim, rade grešku, slučaj tretiran kao ratni zločin. Oni ga prekvalificiraju u civilno ubojstvo. To nema veze s vezom nikakve. I oni su čak slučaj je išao u dobrome pravcu. Čak se javio jedan insajder, nađena je bačva, međutim, znate kakva je zemlja Bosne i Hercegovina, puna korupcije, ljudi koji vladaju, jednostavno, stalo se i ništa od toga. Prošlo je evo već 21 godina. Kako ste vi zapravo ta dva desetljeća živjeli? Je li vas ko pomagao? Je li vam se netko iz Zagreba javio? Je li vam hrvatska vlast u bilo kom trenutku pružala bilo kakvu potporu? Pa nije. Ja mogu reći jedino da je gospodin Čezić Rojs jedini koji mi je pomogao. Zna on o čemu se radi. Znam. Nećemo ovako pričati. I ne treba ni znat nitko, ajde. A ovoga, ostali nije niko. Odgovorno tvrdim, nije u Bosni i Hercegovini, ni u Hrvatskoj. Vaša sestra Ivana i majka Jagoda žive u Zagrebu. Očekuje... Moja sestra... Da, očekujete li možda, gospodine Šantiću, da nova vlast u Republici Hrvatskoj na neki način izvrši pritisak pa i u sklopu ovih razgovora o ulasku Bosne i Hercegovine u Europsku uniju na njihovo pravosuđe i druge institucije da završe taj slučaj Šantić? Pa, niko ne bi bio sretniji od mene iz moje obitelji. A samo da vam kažem, molim vas, nikad mi nije bilo jasno zašto Hrvatska republika nije podnijela tužbu protiv generala Dudakovića. Zato što je general Dudaković bio u 9. kninskom korpusu, načelnik topništva. On je došao u Bihać 92. godine u 8. mjesecu. U stvari, poslan je od Srba u Bihać u 8. mjesecu 92. godine. Godinu i pol dana nosio je srbočetničku odoru i tukao lijepu našu. Njegov bio je načelnik topništva sa Mladićem, Tolimirom, Zdravkom, Pećanovićem i Živanovićem. Mislim da je tu... Ne treba se ništa pričati. Dobro. Gospodine Šantiću, kako je raspoloženje u Mostaru? Tamo imate izvjesnu potporu u tim nekim udrugama. Sad se ta cijela priča ponovo otvorila. Bojite li se, jer čuo sam da ste dobivali i prijetnje, bojite li se za život zbog ovako otvorenih
Ne. Istupa? Ne, ne bojim se zato što ja pričam istinu, dragi Bog me čuva i istina je samo istina. Gospodine... Pričam, vjerujte mi, pričam sve što imam, imam dokaze, ovo su argumentirane stvari, zna gospodin Rojs o čemu ja pričam. Gospodine Šantiću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Mi ćemo pratiti ovo i otvorit ćemo tu priču za razliku od svih drugih medija u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa. Hvala. Pozdrav s moje strane. Gospodine Česić, ovo je jedna jako ozbiljna i strašna priča. Vidjeli smo i ministar vanjskih poslova Kovač bio je dao izjavu da podržava napore Bosne i Hercegovine da uđu u Europsku uniju. Međutim, trebaju, mislim, oni moraju riješiti ovakve slučaje. A kakav slučaje... ulazak u Europsku uniju, niti bi ja dao suglasnost Bosni i Hercegovini, niti bi dao Srbiji dokle se ne riješe sva ova, znači, zakulisana pitanja, dok se ne nađu sve žrtve na čelu sa doktorom Štreterom iz Pakraca i sve ostalo. Ja bi, dragi moji hrvatska braćo i sestre, moja hrvatska mladež i moja hrvatska djeco poginulih hrvatskih branitelja, da ste Rojsa izabrali, vjerujte mi šta bi napravio. Veljko Džakula bi bio prvi priveden jajca među Mengele dok ne nađe tijelo, a on mora znati, on zna gdje se nalaze posmrtni ostaci doktora Štretera, a tako isto za pokojnog mog kolegu i suborca i prijatelja generala Vladu Šantića. On je tu spavao kod nas u hotelu Zvonimir. Vladi Šantiću je vrhovni zapovjednik bio, kao što je imeni i svima koji su branili i voljeli lijepu našu, bio je predsjednik svih Hrvata i vrhovnik doktor Franjo Tuđman. Ministar obrane mu je bio ratni ministar obrane Gojko Šušak i Vlado Šantić je dao veliki obol u stvaranju slobodne i nezavisne Hrvatske države. Kako to da Hrvatska država u to vrijeme kad smo pomogli da Bihać ne doživi sudbinu Srebrenice? Zar nema u Bihaćima časnih, poštenih ljudi? Ja sam upoznao jako puno dobrih ljudi koji završili fakultete u Zagrebu. Danas su, ne znam, neki načelnici policije, drugi su načelnici općine i sve ostalo, odnosno gradonačelnici u Bihaću, da nitko ne kaže točno gdje se nalaze posmrtni ostaci, a znaju vrlo dobro oni između sebe gdje se nalaze posmrtni ostaci, da obitelj pokojnog generala Šantića može zapaliti svijeću svome najmilijem, znači djeca ocu, suprugu i sve ostalo. Tko je kriv? Krivi su naši političari. I oni prije, vidit ćemo kako će napraviti ovi sada, i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Ma koji je to problem da Hrvati, predstavnici hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, kažu sada, razvaljujemo koaliciju, nećemo više ići u koaliciju ni sa Radončićom, ni sa Bakirom i Zedbegovićom, a ne ga vodati po Zagrebu danas da se šepure dva dana tu po Zagrebu i sve ostalo, ovamo progone najbolje naše sinove Hercegovine i svega ostalo. I dragi moj, da, on bi bio uhapšen danas, Bakir i Zedbegović, da je general Ljubo Ćes rođen na vlasti. Oprostite, nije to dobro. Ajmo. Nemojmo olako prelaziti preko ovakvih stvari. Ne ljude su ubijali bez presude, bez suđenja i sve ostalo. Zna se tko ih je ubio, koji ih je pogubio, izvolite, ja ne mogu govoriti o imenima i prezimenima, ali ljudi koji se bave s time, što je radio naš veliki doktor Ivica Lučić, koji se šepuri po hrvatskoj televiziji, nadri doktor koji zna sve, to je posao bio njegov, službe koju on kontrolirao, SIS, Hrvatskog vijeća obrane, HIS, koji je na čelu koje je bila u Zagrebu profesor doktor Miroslav Tuđman, a na prostorima Bosne i Hercegovine Ivica Lučić. I oni gledaju sada kako bi oni postavili Ivicu Lučića na mjesto Lozančića. Ma dragi moji, oni se bave sami sobom, njih ne briga ni Hrvatska, njih ne brigaju ni hrvatski Dobro. Branitelji, jer nemaju slučajeva, a ja to drukčije osjećam. Zašto o ovome govorim tako? Zato što sam i pokojnom Ali imam još generalu pitanja, Šantiću potpisao istu ovakvu potvrdu o stradavanju i njegova supruga je, evo, mi smo je, napravili smo nešto, to što smo mogli napraviti u okviru propisa i zakona u Republici Hrvatskoj. Ovo kad govorimo, nek naprave i ostali. Vidimo ovaj slučaj se zataškava već 20 godina, a s druge strane, naše se ljude progoni. Moramo spomenuti i šestorku u Hagu, jer se rijetko spominje u drugim medijima, ali ima također jedna zanimljiva stvar, ovaj progon našeg generala Mije Jelića. Zamislite sad vi ovo. Optužnica sa prilozima protiv hrvatskog generala Mije Jelića ima 6726 stranica.
Ma nije to puno. Oni kažu, dakle, vlasti Bosne i Hercegovine kažu da su uspjeli u sedam dana proučiti taj spis. Pa 6726 stranica ne možete pročitati jedanput samo u tako kratkom vremenu. Oni kažu da su i pročitali i proučili, naime, toliko je točno dana trebalo sudu da potvrdi optužnicu sa prilozima protiv Mije Jelića. Pa, i već iz toga se vidi da je sve jedna velika namještaljka. Pa vidite, i to je jedan od apsurda. Vi kažete protiv generala Mije Jelića 6000 stranica da je to puno. Pa meni za plastične čaše ima 5500 stranica, proganjaju me 17 godina, ne mogu ministar, ne mogu me sud. Ako želite nekome napakirati, onda vi antidatirate datume, falsifikate.